Acusado das nas, ja činu. Evo, žalim. Da idem ja ovdje, više vrijeme je ovdje. Ja sam počeo. Ja počeo ima prije 20 godina. Šta? Muziku sam. Dobro, tu o tom potom. Ovo da snimaš. Ovo da snimaš meni. I pjesma specijalno sa našeg najnovijeg albuma koji izlazi za koji dan u prodaju. Za sve nas i oko nas, za sve Mekaniće, Ruse i ostali narod. Zna se, narod ne vraća se.